Poštovani gledatelji, pratite novu sezonu tjednog pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Cryptoverse. A tu novu sezonu otvaramo u pozitivnim tonovima, jer kripto tržište u proteklih je 7 dana zabilježilo snažan oporavak. Bitcoin je tijekom petka u jednom trenu skočio iznad $116.000, dosegnuvši 20-dnevni maksimum, a dio altova naprosto je eksplodirao. Ključan razlog ovog rasta bile su objave američkog indeksa proizvođačkih cijena PPI-a te onog potrošačkih cijena CPI-a. Naime, PPI inflacija za 8. mjesec neočekivano se spustila na 2,6%, što je bilo znatno niže od prognoziranih 3,3%. CPI je pak iznosio 2,9% na godišnjoj razini, što je bilo u skladu s očekivanjima ekonomista. Ovakva razmjerno pozitivna očitanja rasta cijena sada daju federalnim rezervama prostor da smanje kamatne stope po prvi puta nakon kraja prošle godine. Rezanje kamata na sljedećem sastanku Fedovog odbora za otvoreno tržište trebalo bi biti zacementirano i s obzirom na rastuću slabost tržišta rada u SAD-u. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Vratili se priljevi u spot BTC ETF-ove. Uz stabilno makrookruženje, novi rekord Bitcoina morao bi biti siguran. Indeksi alt sezone i pad dominacije BTC-a sugeriraju da je sezona altcoina pred vratima. Najveći dobitnik u top 100 kriptovaluta je MYX Finance sa plusom većim od 1200%. BNB postigao novi all-time high, a Doge dobio svoj ETF. Tehničku analizu tekućeg mjeseca donosi Dejan Rogulja s YouTube kanala Kripto Evolucija, a Vedran Mijatović s kanala Moj Kripto objašnjava sve što morate znati o seed riječima i privatnim ključevima kriptonovčanika. Gošća emisije, Belma Gutlić, suosnivačica kripto udruge Alice in Blockchains. A smanjenje kamatnih stopa obično se smatra pozitivnim za rizičnu imovinu poput kriptovaluta jer oslobađa i pojeftinjuje kapital, a također vrlo često rezultira preusmjeravanjem likvidnosti iz sigurnih proizvoda poput državnih obveznica u one prilike s višim omjerima rizika i nagrade. Kripto je upravo to. Zapravo da je i CPI inflacija pozitivno iznenadila kao PPI, na stolu bi možda bilo i smanjenje kamata od 0,5%. Ovako, investitori će se, ako ne bude većih iznenađenja, morati zadovoljiti s tim rezom od 0,25%. No, s obzirom da se stanje na tržištu rada u SAD-u pogoršava, sve je izvjesnije da bi do kraja godine moglo doći barem do još jednog smanjenja kamata. I dok će neki reći da bi ovo rezanje, koje se očekuje sljedeći tjedan, moglo biti uračunato u cijene, da slijedi klasičan sell the news event, neosporno bi to značilo priljev dodatnog kapitala, što bi moglo dati goriva Bitcoinu da skoči na novi all-time high, ali i otključati vrata toliko željene alt sezone. Makrokontekst tako ostaje dominantna determinanta smjera kriptotržišta. No nisu očekivanja sada vjerojatno neminovnog rezanja kamata sljedeću srijedu bila jedini razlog skoka BTC-a, pa posljedično i ostatka tržišta. Što se vodećeg kripta tiče, primjetno je da je usporena prodaja, odnosno ostvarivanje profita, nakon što su Bitcoin kitovi, dakle entiteti koji drže između 1000 i 10.000 BTC-ova, u prošlom mjesecu smanjili svoje rezerve za gotovo 115.000 komada, rasprodavši tako Bitcoin u vrijednosti od oko nevjerojatnih 12,75 milijardi dolara. Riječ je o najvećoj mjesečnoj prodaji kitova od 7. mjeseca 2022. S druge strane, američki BTC ETF-ovi ovaj su se tjedan vratili pozitivnim novčanim tokovima i zaključno s četvrtkom zabilježili kumulativni neto priljev viši od 1,7 milijardi dolara. Dakle, kapital se vraća u Bitcoin ETF-ove što ukazuje na obnovljeno povjerenje i ponovnu promjenu preferencija ulagača. Naime, da podsjetim, spot BTC ETF-ovi zabilježili su ukupan odljev od $751 milijun u 8. mjesecu, što ga čini trećim najgorim mjesecom od njihovog debija. Istovremeno, spot Ethereum ETF-ovi zabilježili su svoj drugi najbolji mjesec do sada, privukavši 3,87 milijardi dolara. To je bilo ojačalo narativ o rotaciji kapitala iz BTC-a prema Etheru, pridonoseći padu Bitcoina na oko $107.500 krajem prošlog mjeseca.
Ako se nastave, kontinuirani priljevi u BTC ETF-ove mogli bi gurnuti vodeći kripto na novi cjenovni rekord pod uvjetom da makrookolnosti ostanu stabilne i ne dođe do nekih novih, snažnijih geopolitičkih potresa. Naravno, potražnja s Bitcoinom dolazi iz korporativne strane, pri čemu samo na burzama izlistane kompanije sada drže više od 1.000.000 komada. Taj segment predvodi naravno Strategy Michaela Saylora, koji s najnovijom ovotjednom kupnjom sada drži 638.460 BTC-ova i u drugom se kvartalu može pohvaliti s više od 14 milijardi dolara nerealiziranih dobitaka. Sve u svemu, prostora za barem još jedan all-time high Bitcoina u ovom bull runu naprosto bi moralo biti. Sugerira to i izvedba zlata, koje praktički svakodnevno obara svoje rekorde. Cijena zlata prilagođena inflaciji dosegla je tako rekordnu razinu prvi puta od 1980-ih, trgujući se iznad 3.610 dolara po unci. Rastuća inflacija i nadolazeća smanjenja kamatnih stopa ostvarenja su snova za zlato, navode analitičari, uz podsjećanje da plemeniti metal obično prvi krene sa skokovima, a potom Bitcoin slijedi i na posljedku izvedbom i nadmaši zlato. Ili drugim riječima, kada zlato raste, Bitcoin nakon vremenskog odmaka raste još jače. A s cijenom od oko 115.000 dolara u trenu snimanja ove emisije, BTC je od svog all-time high-a udaljen svega 7%. S obzirom da se radi o kriptu, taj bi rekord mogao biti probijen i prije nego što mi finaliziramo istu ovu emisiju. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kriptoimovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? Ok, teško da će Bitcoin skočiti instantno tih 7%, ali doista se radi o zanemarivo malom plusu koji je potreban za novi cjenovni rekord. Možda će BTC morati malo i pričekati, recimo do 4. kvartala, koji bi prema svemu sudeći trebao biti odličan. Moguće je dodatno smanjenje kamatnih stopa i kvantitativno popuštanje Feda, dodatna adopcija od strane TradFi-a, moguća kupnja vodećeg kripta u strateške rezerve SAD-a, donošenje pro-kripto legislative i američki regulatori koji sada pozitivno promatraju svijet digitalne imovine, samo su dio razloga za snažan optimizam. I doista, gledajući kroz prizmu odnosa regulatora prema kriptoindustriji, ovo su sasvim neka druga vremena od onih kada je na čelu Američke komisije za vrijednosne papire i burzu, ili ti SEC, stolovao Gary Gensler. Njegov nasljednik, Paul Atkins,
Održao je tako ovaj tjedan glavni govor na prvom okruglom stolu OECD-a o globalnim financijskim tržištima u Parizu i između ostaloga izjavio sljedeće: Dame i gospodo, moram priznati da je došlo vrijeme kriptovaluta. Atkins je također rekao da se većina kriptovaluta ne može klasificirati kao vrijednosni papir, što je dijametralno suprotno od stava koje je SEC forsirao u Genslerovo vrijeme. Kritizirao je Atkins taj nekadašnji pristup koji je prisiljavao kripto tvrtke da troše više resursa na pravnu obranu nego na izgradnju poslovanja, na inovacije, na nove proizvode i usluge. Prema Atkinsu, taj čin potaknuo otvaranje radnih mjesta i inovacije, ali u inozemstvu. Novi je šef SEC-a obećao da će se to promijeniti stvaranjem poslovne klime koja potiče start-upove i inovatore da grade u Sjedinjenim državama. A imajući na umu sve ove izjave, teško se oteti dojmu da najbolje vrijeme za digitalnu imovinu tek dolazi. Također, s obzirom na Atkinsovo prokripto razmišljanje, a pogotovo na stav da većina digitalne imovine nije vrijednosni papir, gotovo je zajamčeno da će i altovi dobiti svoje ETF-ove do kraja ove godine, što bi trebalo biti još jedan prilično snažan katalizator pokretanja sezone altcoina. A čini se da se ta alt sezona doista približava. Naime, ne samo da Bitcoin dominacija doduše sporo, ali kontinuirano pada i sada leži ispod 58%, već i indeksi alt sezone sugeriraju da altovi dobivaju na zamahu. Kao što je vidljivo ovdje, CoinGlassov indeks popeo se na 78, označavajući najviše razine na kripto tržištu od 12. mjeseca, dok je onaj CoinMarketCap-a sa 66 bodova također na svom godišnjem vrhuncu. A zanimljive stvari događaju se i na tržištu. Ako pogledamo samo prema 100 najvećih kriptovaluta, bilo je ovaj tjedan velikih skokova i velikih vijesti. Ona najveća je svakako rast tokena NYX Finance-a viši od 1200% u 7 dana. Ovaj nevjerojatan plus je izazvao veliku pozornost, ali i optužbe dijela analitičara. Između ostaloga spominje se wash trading koje je izazvao short squeeze i rast cijene tokena. Istovremeno, kako je cijena pumpala, otključano je 39 milijuna tokena koje su potom rani investitori i insajderi navodno rasprodavali maloprodajnim kupcima. Drugim riječima, prema nekima ovdje se radi o klasičnoj pump and dump shemi. Bilo kako bilo, i nakon dumpa cijena NYX Finance tokena i dalje u plusu spomenutih više od 1200%. Odličnu izvedbu ovaj je tjedan zabilježio i WorldCoin Sama Altmana, koji je rastao 80% nakon što je Eightco Holdings najavio privatnu ponudu dionica vrijednu $250 milijuna kako bi usvojio WLD token kao svoju primarnu imovinu trezorskih rezervi. No puno veći dobitnik te vijesti od samog WLD tokena je zapravo Eightco sam i Bitmain, koji je u tu kompaniju kupnjom njenih dionica uložio $20 milijuna. Naime, Eightco dionica je u jednom danu bila skočila 3000%, a Bitmain je tako u 24 sata svojih 20 pretvorio u $600 milijuna. A isti taj Bitmain nestaje s gomilanjem Ethera. Ta je kompanija sada vlasnik vodećeg alta u vrijednosti od oko 9,3 milijarde dolara. Radi se o drugoj najvećoj kriptoriznici, naravno nakon one Strategija. A drugi je pak najveći korporativni vlasnik Ethera, Sharplink Gaming, koji se može pohvaliti s tom imovinom u vrijednosti od 3,6 milijardi dolara. I upravo su ove dvije kompanije najzaslužnije što se Ethereum uspio održati iznad $4000, dakle što nije bilo snažnije korekcije s obzirom na podbačaj njegovih ETF-ova. No ovaj su se tjedan i njihovi priljevi vratili, pa je Ether sa tjednim rastom od 1,1% ponovno uspio skočiti iznad $4500. XRP je pak iznad $3 s plusom od 5,6%. Solana je preskočila BNB i to unatoč all-time high-u Binanceovog coina. Čini se da se Solana ponovno zagrijava i spremna čeka finale godine. Za tjedni rast od 14% i cijenu od $238 vjerojatno su zaslužne kupnje tvrtki poput Apexia i DeFi Development Corpa, koje su akumulirale više od $400 milijuna vrijedan SOL od početka godine. A pogotovo je odjeknula vijest da Forward Industries, kompanija izlistana na Nasdaqu, planira $1,65 milijardi ulaganja u SOL, što će učiniti najvećom SOL trezorskom kompanijom. A o kakvom bi se pozitivnom utjecaju na cijenu moglo raditi, pokazuje sljedeća usporedba.
Skalirano prema tržišnoj kapitalizaciji blockchaina, kupnja Sola u vrijednosti od 1,6 milijardi dolara bila bi ekvivalentna kupnji Bitcoina u vrijednosti od 33 milijarde dolara. BNB je, kao što sam spomenuo, postigao taj svoj novi cjenovni rekord od 909 dolara, potaknut dogovorom između Binance-a i Franklina Templetona, kao i akumulacijom BNB-a od strane kompanije CEA Industries. BNB trenutno ruke mijenja za samo $1 manje od svojeg all-time high-a uz tjedni plus od 6,3%. A najveći dobitnik u top 10 kriptovaluta je Doge sa skokom od 20% i cijenom od 26 centi. Doge je rastao na krilima odobrenja svog ETF-a, čiji su izdavatelj kompanije Rex i Osprey. Pokretanje ETF-a moglo bi privući stalne priljeve institucionalnih investitora, povećavajući dubinu i likvidnost tržišta. A kao drugo, vjerojatno će znatno porasti i raspoloženje u maloprodaji, jer korporativno sudjelovanje daje kredibilitet toj imovini. Dodatno, pozitivno je na cijenu Doge-a djelovala i kupnja coina od strane kompanije CleanCore Solutions. Sada CleanCore, koja je od kompanije za čišćenje postao Doge trezorska tvrtka, u svom posjedu drži preko 500 milijuna komada, što je na pola puta od ciljane vrijednosti od 1 milijardu Dogecoina. Top 10 ljestvicu zatvara Tronov TRX s tjednim plusom od 2,6% i cijenom od 34 centa. Treba spomenuti da se za to 10. mjesto vodi mrtva tvrtka između TRX-a i Cardanove Ade, a da je ovaj tjedan skočila 5% i ruke mijenja po 89 centi. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, to su već spomenuti NYX Finance i WorldCoin, a slijede Mantle, PanFun i Memecore. Najveći gubitnici pak jesu Cro, Pol, Sky, Bitcoin Cash i Fast Token. A drugi sponsor današnje emisije je Maxi Doge, novi meme projekt čiji je token u pre-sale-u već prikupio više od $2 milijuna. No prije svega treba reći kako ovo nije financijski savjet ili nagovor na kupnju, već samo reklama. Maxi Doge, kao što mu i ime ukazuje, jest još jedna iteracija, još jedan spin-off Dogecoina, najpopularnijeg psećeg mima. Na prvi pogled, Maxi Doge može izgledati kao jedan u moru meme tokena koji se ponose time što nemaju korisnosti, nemaju temeljne vrijednosti i jednostavno ni iz čega žele stvoriti dodanu vrijednost za svoje investitore i donijeti im ogromne dobitke. No kako kažu iz tima koji stoji iza projekta, plan za Maxi Doge postoji. Primjerice, čak 40% ukupne ponude tokena rezervirano je za marketing, pokrivajući PR kampanje, suradnje sa influencerima i za snažnu vidljivost na društvenim mrežama, a sve je osmišljeno kako bi Maxi postao jedna od najpopularnijih kriptovaluta, navode iz tima. Također, projekt se neće zaustaviti na listanju samo na običnim decentraliziranim i centraliziranim burzama, već se razmatraju kotacije na platformama sa terminskim ugovorima, što bi vlasnicima moglo omogućiti klađenje sa 100x polugom, otvarajući vrata onima koji su spremni igrati igru visokog rizika i visokih nagrada. Naravno, Maxi token možete istejkati s trenutnim prinosom višim od 150% godišnje. Zajednica pak rapidno raste iz dana u dan i Maxi Doge je u vrlo kratkom vremenu prikupio gotovo 5000 pratitelja na X-u. Pa ako vam se projekt čini zanimljivim, tokene možete kupiti na službenoj stranici, čiji link možete naći u opisu ovog videa, i to koristeći Ether, BNB ili dva najveća stablecoina na oba ta lanca. A u sljedećih 10 minuta svoj tehnički osvrt na ovaj tradicionalno crveni mjesec donosi Dejan Rogulja s YouTube kanala Kriptoevolucija. Zašto je i dalje bullish, što bi se moglo događati s Bitcoinom, Etherom te Solom, neke su od tema ove analize. Dejane, izvoli. Pozdrav i hvala na pozivu. Evo ga, za početak da se posvetimo malo Bitcoinu i njegovom mjesečnom prikazu, da vidimo što se događalo u prošlom mjesecu, da bismo bolje razumjeli što se potencijalno može događati u ovom mjesecu. Makar su mnogi naglašavali kako je Bitcoin u biti ostvario negativan prošli mjesec, on je bio izuzetno dobar. Bitcoin je doživio svoj all-time high. No, nije to prvi put da se tako nešto događa. Takvu situaciju smo recimo imali i 2021. u 11. mjesecu kada je Bitcoin ostvario svoj all-time high za cijeli ciklus i nakon toga vrlo brzo krenuo u bear market.
Ne brinite, ne mislim da će to i ovaj puta biti tako, ali samo sam htio ukazati na jednu situaciju kakvu smo već imali. No idemo mi još pogledati mjesečne povrate za Bitcoin. Ušli smo u 9. mjesec u godini, popularno zvani i Red September na tržištu kriptovaluta. No da li to baš mora biti tako, najbolje nam pokazuje upravo Bitcoin Monthly Return, ova tablica, gdje vidimo da ima i pozitivnih mjeseci. Pogotovo se to osjetilo u ovom bulu. No isto tako moramo biti svjesni da kad smo imali pozitivne povrate, oni nisu bili prilično veliki. No ima i ovaj mjesec svojih čari. Jedna od njih je da vrlo često postavlja svoje lokalno dno. Ako se postavlja lokalno dno, zna se onda što slijedi dalje, dakle novi rast. No idemo malo bolje pogledati što nam sve ovako zna pripremiti ovaj mjesec kako bismo ga možda malo bolje shvatili. Kao što smo imali prošli mjesec all time high, a na kraju ispod negativan, isto tako možemo imati novi low ili ti novo dno i mjesec imati pozitivan. Upravo tako nešto nam se dogodilo prošle godine kada smo imali vrlo zanimljivi rujan. Ispao je pozitivan, ali ako ga malo bolje pogledamo, uočit ćemo nekoliko vrlo zanimljivih stvari. Prvo, od njegovog prvog vrha do novog lokalnog dna koje se tada ispostavilo da je ujedno i dno za tržište, Bitcoin je pao čak 12%. Nakon toga ima rast od preko 26% sve do pred kraj mjeseca. Samo par zadnjih dana malo kvari prosjek kada ulazi opet malo u crveno. Tako da je bitno gledati i onaj sadržaj između, a ne samo početni i krajnji rezultat. Isto tako rekli smo da je rujan vrlo često mjesec u kojem Bitcoin postavlja svoje dno. I to ne bilo kakvo. Vrlo često. Bitcoin tu postavlja ili svoje novo dno za taj tržišni ciklus ili čak postavlja dno koje više nikada nije dosegao. Daću vam samo nekoliko primjera. Upravo i prošla godina 2024. Bitcoin pada nešto ispod $53,000. Što se dešava? Više nikada nismo vidjeli tu cijenu u ovom bull marketu. 2023. Vrlo slična situacija. Imamo pad jedan manji od 6% u prvom dijelu mjeseca, zatim onda imamo rast u drugom dijelu mjeseca oko 10%, da bi onda zadnji dio mjeseca opet krenuli nizbrdo i pred kraj mjeseca se oporavljali. Bitcoin opet 11.9. ima cijenu nešto nižu od $25,000. Što se dešava? Više nikada tu cijenu nismo vidjeli, barem ne do sada. 2022. godinu smo preskočili jer je bila godina bear marketa i evo nas opet 9. mjesec 2021. novo lokalno dno nakon kojega više nismo vidjeli tu cijenu sve do bear marketa 2022. Isto tako, 2020. Bitcoin pada nešto ispod $10,000 i više nikada tu cijenu nismo vidjeli. Tako da gledajmo pozitivno i ovaj mjesec. Kako bismo možda bolje razumjeli trenutnu situaciju, prebacio sam na tjedni prikaz cijene gdje svaka ova svjeća predstavlja interval od jednog tjedna. I Bitcoin nam opet priča jednu vrlo zanimljivu priču. Dok su mnogi već bili skeptični oko toga da li će se bull market nastaviti, odnosno da je ovo kraj, ja ću pokušati pojednostaviti stvari što je više moguće. Pa postavimo si prvo pitanje da li je Bitcoin još uvijek u uzlaznom trendu. Što je bull market nego uzlazni trend? A ako pogledamo, Bitcoin radi više vrhove i viša dna. Je li to točno? Idemo pogledati. Imamo dno, vrh, više dno. Viši vrh, više dno od ovoga. Ovo je definitivno uzlazni trend. Ono što je isto tako vrlo zanimljivo, da se Bitcoin trenutno bori da probije cijenu otvaranja prije 2 tjedna. I tu se pokazuje opet promjena ovog mini trenda, jer možemo reći da je ovo isto tako jedan manji negativan trend koji je trajao puna 3 tjedna. Ovdje smo već pokušali testirati ovu cijenu od otprilike $113,600, odnosno testirali smo, ali prvi put neuspješno. Već ovaj tjedan uspijevamo probiti i ono što bi ja osobno volio vidjeti je vrlo jednostavna stvar, da ako
završimo ovaj tjedan iznad, da eventualno testiramo onda tu cijenu odozgora. Dakle, to je onda prilično bullish situacija. No to je što se tiče možda neke kraće priče. Što se tiče velikog trenda, isto tako osobno volim koristiti EMA 21 ili ti eksponencijalna prosječna pomična cijena za 21 razdoblje koju sam ovdje označio žutom linijom. Bitcoin je u prošlosti vrlo često volio testirati tu cijenu i onda nastaviti bull. Međutim, ono što isto tako moram upozoriti da je u ovom bullu 2 puta išao ispod nje i zadržao se neko vrijeme za vrijeme konsolidacije. Kada nam se dogode takve situacije, onda gledamo reakciju cijene. Onda gledamo da li kada ju testiramo odozdola, da li će se ona jako odbiti ili će se tu približiti njoj i ostati kao da pleše oko te linije, a ne udaljava se previše. Isto tako, ono što je jako važno i osobno bi to shvatio kao neko crveno svjetlo je SMA 50 ili ti 50-tjedna prosječna cijena, označena je ovdje zelenom linijom, pa ćemo onda reći ako Bitcoin probije ovu žutu liniju i završi tjedan ispod nje, to nam je kao žuto svjetlo na semaforu. Ako padne ispod ove zelene i ostane tjedan ispod nje, dakle nije bitno ako ove fitilje ostavi, nego ako zaključi tjedan ispod nje, onda bi to gledao kao crveno svjetlo. Trenutno se ta linija nalazi na nešto ispod $97,000, bull se nastavlja i tu nema dvojbe. Dok je u prošlom mjesecu show napokon ukrao Ethereum, ovaj mjesec bi to mogla učiniti Solana, koja ako završi ovaj tjedan iznad $253, zaključit će najvišu tjednu cijenu ikada. No svakako treba obratiti pažnju na sljedeće. To je da se vrlo često događa kada kriptovaluta ide prema svom novom all time high-u, da ga vrlo često ne probije iz prve ili ga probije za malo i nakon toga krene u jednu konsolidaciju ispod tih cijena. Tu osobno ipak očekujem da bi se mogla zaustaviti barem na kratko. Upravo takvu priču nam priča Ethereum, koji je došao do svog all time high-a, ali ako malo bolje pogledate, probio ga je samo nešto sitno. Nije uspio napraviti to da probije svoj all time high i onda testira cijenu odozgora. Ovo su dva vrlo važna vrha za Ethereum, odnosno važan otpor od oko cirka $4,000, gdje vidite da je Ethereum imao problema to probiti u ovom bullu 3 puta, ali to nije sve. To je još iz prošlog bula gdje je to pokušao učiniti isto tako 2 puta i tek iz trećeg pokušaja to je uspio, ali vrlo kratko. Upravo tih oko $4,000 je sada Ethereumova vrlo važna podrška cijeni, dok je još uvijek ima otpor oko svog all time high-a. Ono što želimo za nastavak bullish priče kod Ethereuma, da u jednom momentu probije taj all time high, ali što onda da napravi? Onda da ga testira odozgora. Prebacimo li se još samo na tjedni prikaz tržišne kapitalizacije bez Bitcoina i Ethereuma, vidimo da upravo i ona je u pokušaju da probije svoj all time high. Vrlo slična priča. Vidite da nije uspjela iz 2 pokušaja krajem 2024. i početkom ove godine i sada evo ga novi pokušaj. Dakle, vrlo kratko, moje mišljenje da ovaj mjesec, bez obzira bio on pozitivan u konačnici ili negativan, da će biti dobar za nastavak i razvoj ovog bula. Drugim riječima, bul se nastavlja. Hvala na pažnji i srdačan pozdrav. Pozdrav i tebi Dejane i naravno hvala na kao i uvijek odličnoj analizi. Svi vi koji želite vidjeti više ovakvog sadržaja možete popratiti Dejanov YouTube kanal Kripto Evolucija. A jedan drugi kolega u svojoj rubrici koju smo nazvali Kripto Abeceda objašnjava što su seed riječi, a što privatni ključevi kriptonovčanika, ali i kako kreirati višestruke adrese na Metamasku. Naravno, on je Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj Kripto, na koji se jednostavno morate preplatiti. Vedrane, slušamo te, na redu je tvojih 10 minuta. Pozdrav! U današnjem videu ćemo govoriti o seed riječima. Što su seed riječi, što su privatni ključevi, što su javni ključevi, odnosno javna adresa i kakav je odnos između toga i kako to sve funkcionira.
Daću vam primjer seed riječi, to ste se sigurno susreli ako ste radili bilo koji novčanik u kriptu, on vas traži da napravite da pohranite neke seed riječi. Što su seed riječi? Seed riječi su riječi u engleskom jeziku koje dolaze iz jedne grupe riječi od 2000 i nešto riječi, koje služe za obnovu novčanika i služe kao backup. One predstavljaju sigurnosnu kopiju vašeg novčanika i svih adresa koje se nalaze u tom novčaniku. Dok je, na primjer, privatni ključ, on je kao password za svaku pojedinu adresu i on omogućuje vlasniku tog privatnog ključa da upravlja sa sredstvima, sa kriptom koje se nalazi na pojedinoj adresi. Ako u nekom novčaniku imate, na primjer, 10 adresa, tada ćete imati 10 javnih adresa i imat ćete 10 ovakvih privatnih ključeva za svaku od tih javnih adresa. Javne adrese, na primjer, na Ethereum blockchainu izgledaju ovako, a privatni ključ je teško pamtljivi niz brojki i slova. Obzirom da se tu radi o tim dosta konfuznim nizovima brojki i slova, 2013. godine je neki ljudi koji se time bave su predložili da se ovakve random dugački nizovi koji su teško pamtljivi, dugački nizovi brojka i slovi, da se dodijele riječima iz rječnika. I to je cijeli jedan sad protokol koji se zove BIP39, koji je, znači, od 2013. godine u upotrebi. Većina današnjih kriptonovčanika koristi upravo tu metodu, tako da onda je ideja da je lakše zapamtiti ovakav jedan niz i lakše je baratati sa ovakvim jednom nizom riječi koje nešto znače u engleskom jeziku. Ja ću vam pokazati u praksi kako to radi, jer ovo je malo možda sad i konfuzno kad ovako pričamo, ali i apstraktno, ali evo pokazat ću vam. Znači, načelno svaki kriptonovčanik, danas većina njih to radi, podržava taj BIP39 protokol. Kad generirate svoj account u kriptonovčaniku, on će sam iz randomnessa, iz neke entropije, random izvući napravit će te seed riječi. To može biti 12, 24, najčešće 12 ili 24, a može biti neki broj između 15, 18 i tako dalje. Iz tih seed riječi će on dalje generirati beskonačan broj javnih i privatnih ključeva, znači to su parovi kriptografski između privatnog ključa i javne adrese. Znači, novčanik sam generira prvo seed riječi, a nakon toga iz tih seed riječi generira te privatne i javne adrese. Pokazat ću vam na primjeru Metamaska kako se to radi. Znači, seed riječi nam služe za pohranu cijelog ovog novčanika, kao backup cijelog novčanika. Zapišete negdje tih 12 riječi i vi ste pohranili, imate backup za cijeli taj novčanik i sve ove adrese koje su sadržane unutar tog novčanika. Ajmo vidjeti kako to radi na Metamasku. Na primjer, skinuli ste Metamask, on radi kao ekstenzija ili kao mobilna aplikacija. Sad ćemo pokazati kako radi kao ekstenzija. Ja sam sad na Edge ovome browseru i on će vam reći welcome to Metamask, get started. Morate se složiti sa uvjetima, pročitati i kaže create new wallet. Recimo da idemo napraviti novi wallet. On će nam reći, ponudit će nam tu Google i ovo, ali mi ćemo reći use recovery phrase. Morat ćemo napraviti password. Taj password je samo password za ulaz u Metamask. On nije niti private key, niti seed word. Mi ćemo tu sad staviti password neki jednostavni. Evo, napravit ćemo password i reći ćemo get started. I tu će on nama pokazati, znači, recovery phrase, secret recovery phrase, to je sinonim za seed words, znači secret recovery phrase. On će nam reći, evo tu. To su naše tih 12 riječi koje mi moramo svakako zapamtiti ili negdje pohraniti, jer nam one služe ako danas sutra izgubimo, ako nam se kompjuter zapali, ako izgubimo pristup kompjuteru ili ko zna šta, izgubimo password od ovog tu Metamaska, jedino s ovim tu riječima ćemo mi moći njega vratiti nazad. I sad ako mi to iskopiramo, ja ću to sad iskopirati, i reći ćemo continue, da bi Metamask znao da ste vi uspješno pohranili te svoje seed riječi, on vas pita tu da random upišete, ne znam, 1, pa 6, pa 11. Evo 6, ja sad idem pogledat koja mi je 6, clarify, i ja sad kažem clarify. Onda mi je 11 seed, pa kažem seed. Ja sam sad unio te riječi i sad Metamask zna da ja njih imam i sad možemo nastaviti dalje. Mi smo to riješili, gotovo, i sad tu moramo ubaciti password.
Evo ga, sad smo otključali i on je sada iz tih seed riječi napravio meni prvi account, uvijek se kreće sa jednim accountom, a ja sad tu mogu dodati i napraviti drugi. Evo recimo add Ethereum account 2, pravit ću 3 pa ćemo vidjeti kako se to pohranjuje. Znači ja sad imam 3 akaunta. Evo recimo da odemo na account broj 1, ajmo pronaći gdje je meni privatni ključ od tog akaunta. Zašto? Zato što ću s tim privatnim ključem moći ubaciti samo tu adresu u neki drugi MetaMask. Znači odemo tu na ove 3 točkice i onda odemo na pojedinosti o računu i kaže privatni ključ. Opet moram unijeti zaporku. I moram držati ovo da bi mi on pokazao privatni ključ. Evo ga, ja ću ga sad iskopirati. To je privatni ključ od moje adrese broj 1. Tu ću ga gore staviti. Znači to je privatni ključ od adrese broj 1, a javna adresa je ovo tu. Dakle ja ću sad, evo ga, to će mi biti par. To mi je znači par od prvog akaunta. Znači taj prvi akaunt, njegova javna adresa je ova, to je adresa koju svi vide na kojoj se meni može slati kripto, a privatni ključ od njega je ovaj tu. I sad tako sva 3 akaunta, evo idemo recimo da je ovo akaunt broj 2, ajmo samo spremiti za kasnije. Evo ga, spremili smo samo ovu gore za ovaj video, a ovo su nam samo adrese da znamo koje su. I sada, ako ja kasnije na nekom drugom browseru ponovo instaliram MetaMask i želim recoverat sve ove 3 adrese, sad ćemo vidjeti kako to ide. Odemo tu na MetaMask i kažemo Manage Extension i kažemo Remove. Evo, ja ću sad maknut MetaMask kompletno sa svog browsera i ići ću ponovo instalirati novi MetaMask. I sad ćemo reći Get MetaMask, probat ćemo ga ponovo recoverat sa onim seed riječima. Dohvati, add extension, ponovo cijeli proces. Create, ne, ovaj put nećemo create new wallet, nego ćemo reći I have existing wallet. I on će meni reći stavi tu te riječi, evo ovdje ubacite seed riječi koje ste si pohranili i pokažete da vam je to i kažete continue. Opet ćemo raditi lozinku nekakvu. Evo ga, mi smo sad, znači, taj MetaMask nam je obnovljeni onaj stari koji smo malo prije napravili, pa smo ga obrisali, mi smo sad ponovo, ali smo ga obnovili sa seed riječima. I on je tu povukao natrag sve 3 adrese koje smo imali tamo prije, znači 4695 je jedna, evo ga završava na 4695, ova druga završava na D1, evo ga i ova treća na 69A, evo ga, to je ta treća. Mi smo potpuno obnovili cijeli MetaMask sa svim adresama koje su u njemu bile. Da je tu bilo 150 adresa, on bi obnovio ponovo s tih 150, jer se one sve nastaju iz onih seed riječi. Ajmo sad vidjeti kako ćemo obnoviti ili ubaciti u MetaMask. Ja sad hoću ovaj tu account 1, prebaciti u neki drugi MetaMask koji već imam. Da ne radim ponovo MetaMask, ja ću samo njega prebaciti. Za to mi treba njegov privatni ključ, to je ovo tu. Ja ću iskopirati ovaj privatni ključ od prvog akaunta i njega ću samo prebaciti. Onda ću otići u drugi MetaMask koji imam već od prije. Tu ću reći daj mi ubaci drugi account, ali ja imam privatni ključ. Vidite ovdje import a wallet or account, znači ja ću sad samo importirati jednu adresu uz pomoć privatnog ključa. To je onaj privatni ključ koji sam sad iskopirao i ja sad, tu piše privatni ključ, ja sad importiram. Znači ja sam sad iz onog MetaMaska kojeg sam kreirao na jednom browseru otišao u ovaj drugi MetaMask koji nema veze sa onim. Ja sam ovdje ubacio svoju kripto adresu uz pomoć privatnog ključa. Znači s privatnim ključem upravljamo samo jednom pojedinom adresom, a sa seed words upravljamo cijelim akauntom od nekog novčanika iz kojeg onda nastaju te sve druge adrese. Evo, imam sad isti akaunt na 2 mjesta. Imam ga u ovom tu MetaMasku na Chromu i imam ga u MetaMasku pod akaunt 1 u Edge browseru i naravno to mogu uvijek preimenovati. Nadam se da sad razumijete koja je razlika između seed riječi, za šta one služe i što je privatni ključ i kako se on može koristiti.
uvijek se preporuča da seed riječi i privatne ključeve, ako ih vadite pojedine, da ih pohranite na nekom sigurnom mjestu gdje vam neće biti izloženi pogledima ostalih, jer onaj ko upravlja sa ovim vašim seed riječima, taj će onda već moći napraviti isto tako account i uzeti vam sav kripto koji se gore nalazi. Ove sve seed riječi koje ste vidjeli u ovom videu nisu prave, odnosno ja ih neću više koristiti, ja ću to izbrisati, tako da od njih nema ništa, one su samo mi služile da vam to pokažem kao primjer. Evo, nadam se da sam vam malo to približio i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav! A kao gošću prve tjedne emisije u novoj sezoni zadovoljstvo mi je pozdraviti Belmu Gutlić. Belma je suosnivačica tvrtke Node Factory koju je potom kupio kanadski ChainSafe gdje sada radi kao voditeljica inženjeringa. Također dopredsjednice udruge Alice in Blockchains koja promovira sudjelovanje žena u sektorima poput kripta i blockchaina. Belma, dobrodošla u studio Kriptoversa. Lijep pozdrav i hvala na pozivu. Pa da krenemo sa ciklusom. Dakle, ovim recentnim ciklusom. Dakle, u posljednje vrijeme pojavile su se razne projekcije koje naginju k tome da bi Bull Run mogao završiti puno ranije, no što većina misli. Dapače, neki kažu da bi možda već mogao biti gotov prije kraja 11. mjeseca. Kako ti gledaš na te prognoze i što misliš u kojoj smo fazi ciklusa? Da, to je dosta zanimljivo pitanje na koje neko ko je prošao više ti bull, bear ciklusa i dalje ima, ne samo ja, nego generalno sam primijetila da i dalje imamo težak zadatak za odgovoriti. Zapravo nekad se pitamo je li ovo sad bull ili ovo bear, kao što se događa. Baš je onako tržište, a možda u zadnje sigurno 2 godine bilo je jako promjenjivo. Mislim, ono što smo definitivno vidjeli kroz ovu godinu je rast, probijanje te visoke cijene, odnosno najviše kao all time high. Tako da uvijek ide ta bojazan kad to staje, jer naravno mora kraj doći. Tako je. Tako da, ćemo li vidjeti te cikluse kako smo prije vidjeli gdje su oni konstantni? Sumnjam, jer puno toga se događa sa institucijama koje donose puno možda veće ili drugačije iznose i zbog toga više možda ta pravila toliko ne vrijede, odnosno ne vrijede takvi intervali. Što nas čeka, ne znam, možda ćemo vidjeti uskoro, ali kažem, nema više tih pravilnih ciklusa kako smo imali prije. Barem ja ne vidim, ali nadamo se uvijek još malo trajanje toga. Da će barem još koji mjesec. Pozitivnog ishoda, da. Dakle, misliš da su ti 4-godišnji bull bear ciklusi prekinuti, da su prošlost, da taj obrazac determiniran halvinga više nije na snazi? Da. Mislim, što se tiče Bitcoina i halvinga, niti možda ostali kriptovaluta gdje smo imali prije ta neka pravila Bitcoin, pa onda prate altovi. Donekle to ne vrijedi sada uvijek, pogotovo možda za te altove gdje možemo vidjeti i dalje investicije u potpuno neke druge coinove, pa i meme coinove gdje apsolutno nema nikakvih pravila gdje se događa drugačiji rast nego Bitcoina. Ali kad si sad spomenula te altove, hoće li biti one prave alt sezone koju svi očekuju, koje se svi nadaju? Jer ipak je velika većina ljudi koji su investirali u kripto u altovima, a ne u Bitcoinu ili Ethereumu. Da. Kažem, ja bih rekla da više nema pravila, da jednostavno ti altovi su postali skoro jednaki kao Bitcoinu, barem što se tiče Ethera i tako nekih jačih valuta. Da. Bitcoin, Ethereum i onda svi ostali, ili treba to svesti pod isti nazivnik? Da, mislim da smo se zapravo zastarjeli s tim nazivom altcoinovi i da samo zbunjujemo s time ljude. Mislim da Bitcoin, koliko god je prvi, najbitniji, najpoznatiji, ne bih rekla da je sad Ether ili Solana, da su altovi. Imaju puno jače mjesto nego da samo budu neki altcoinovi, tako da možda ipak arhaičan termin koji ne bi trebali više upotrebljavati. Sad, kako ocjenjuješ, neću ulaziti u druge aspekte njegove politike, ali kako gledaš na poteze Trumpove administracije što se kripta tiče? Da, Trumpova administracija od starta, od te neke predizborne kampanje je bila pro-kripto. Zapravo zanimljivo je vidjeti da su vrlo brzo napravili neke pomake od
Spostavljaju neke regulative za stablecoinove i mijenjaju generalno odmah već regulativu. Mislim da svi su sretni zbog toga jer je to dugo falilo. Dakle, Amerika je dugo stvarno kaskala za bilo kakvom regulativom, ništa se nije događalo do Trumpove administracije, tako da s te strane to definitivno pozitivno i za same investitore, za razvoj aplikacija ekosustava, protokola. Mislim, vidjeli smo prije dosta često tužbe i za čak nije bilo za Ethereum tužba, ali je bilo recimo za Coinbase. Da, za kompanije povezano sa Ethereum. Tako je. Gdje su te sad tužbe povučene jer su opet neosnovane, tako da vidimo zapravo opet neka odobrenja, odnosno da ljudi više nisu u toj nekoj sivoj zoni, nego da će postati jasnije šta se smije ili šta se ne smije, barem u Americi. Krećeš se u tom developerskom svijetu i sama si developerica. Dakle, kako to izgleda? Osjetila se neka pozitivnija energija? Ima li puno više projekata u pipeline-u s obzirom na pro-kripto poteze sadašnje američke administracije? Da. Mislim, ne postoji sad registar da možemo reći jednakoznačno puno je sad veći broj registriranih, kao što možda ima recimo u Europi, odnosno nema više registriranih, ali imamo registar, barem neki, ali mislim i dalje pozitivan sentiment zbog investicija, barem. Investitori, dok je ta neka siva zona, se opet i oprezniji, tako da puno više startupa opet dobije investiciju. Kako ocjenjuješ Donalda Trumpa? Pozitivnim ili negativnim za industriju? Mislim, pohvalila se sad te neke poteze, ali pitam te radi onih drugih poteza, dakle šilanje svog shitcoina, makinacije sa obiteljskim stablecoinom, lansiranje World Liberty Financiala i tako dalje. Ima toga još za nabrajati. Da, mislim kratkoročno ja bih rekla da je pozitivno, dugoročno ćemo vidjeti. Stvarno je to teško za reći. Koliko god je ludost, taj Trump coin i koliko mislim da su ljudi izgubili novce na to. Ne mislim nužno da je bilo dobro za neke početnike koji su to ušli i izgubili novce, tako da ipak s te strane je to negativno jer je zapravo veliki skemao te neke ljude skoro jer ništa se nije dogodilo, svi su mislili ide to sad. Ok, na vlasti odgovornost je to sve naravno, ali to je neki uvijek taj negativni sentiment koji zapravo ostavlja gdje se ljudi osjećaju prevareno. Ali, kažem, za sad kratkoročno to je, više mediji pričaju o tome, više se svega toga događa, regulativa se pokreće, tako da ne bih htjela samo hvaliti, ali kratkoročno svakako i tu kripto pobjeđuje. Kako Europa tu stoji? Odnosno, možeš li komparirati odnos vladajućih elita prema kriptu u Europskoj uniji i SAD-u danas? Da. Europska unija zastrašujuće ne miče se puno s točke. Ok, jesmo izdali određene tu Mika. Stigla Mika, da. Stigla Mika, nakon Mike zapravo ništa. Nakon Mike bježeće kompanije u SAD. Možda. Zapravo nakon Mike vidimo da je vrlo malo njih registrirane firme, većinom je to par velikih igrača, što smo zapravo dobili za startupe, ništa puno, samo se moraju naplatiti kako bi se registrirali, tako da samim time ne vidimo ni veći broj registriranih. Tako da osim Mike nije se dogodilo ništa drugo. Naprotiv, čak je bilo i nekih ideja da oko GDPR-a i blockchaina koji je nemoguće implementirati. Zatim nevezano za blockchain predlaže se taj chat control gdje bi imali uvid u chat između nas dvoje na WhatsAppu. Tako neke situacije zapravo koje ne bih rekla da su pozitivne i smislene ili napravljene u razgovoru sa industrijom i stručnjacima u industriji, nego su jako teško za implementirati svi ti prijedlozi. Tako da Evropska unija malo me razočarala posljednjih godina što se tiče tih nekih prijedloga koji se daju na glasanje i načine koji se prezentiraju, jer drugi dio svijeta će nas pregaziti onda u tom... Neće čekati.
Da, u toj industriji, novim inovacijama, projektima i svemu. Ma ne, baš si dobro rekla, ništa se ne dešava. Dobro, donijela se ta regulativa koja je čak na neki način bila i hvaljena kao prvi sveobuhvatni zakon o kriptovalutama, ali na kraju, eto, to je što je. Ajmo mi na tvoju omiljenu temu, ajmo na Ethereum. Za početak, jesi li ti Ethereum Maxi? Nisam, mislim, pratim i druge razvoj drugih blockchain mreža, ali Ethereum je definitivno ono što ja smatram najneutralnijim nekim blockchainom, najseniornijim i najozbiljnijim, ajmo to tako reći. Ether cijenovnom izvedbom nadmašuje BTC sad već neko vrijeme, bio je stvarno zaostajao, krenula je priča kako je Ethereum mrtav, znaš koji se narativ stvarao. Mislim, prije samo par mjeseci, u 4. mjesecu mislim da se mogao kupiti za ispod $1.500. Prije 20 dana smo pak imali all time high na 4.900, iznad 4.900. Što se dogodilo? Otkuda taj skok? Jesu li tu zaslužne nadogradnje, dakle Denkun i Pektra, ali znaš što je još primjetno? Primjetno je da se korporativni fokus okreće prema Ethereumu i tu nadmašuje u posljednje vrijeme ETF-ovi Ethereuma nadmašuju one BTC-a. Dakle, što je tome kumovalo? Da, mislim, stvarno se puno toga promijenilo. Mogu nazvati barem 10 stvari. Nisu nužno sve ni tehničke, ali Ethereum je napravio neku bitnu stvar u nekom terenu, a to je da su prioritizirali dovođenje usera. Dakle, da se stvara neka vrijednost, a ne da se pumpa cijena. Dakle, transakcije su postale užasno jeftine. To nije dizalo cijenu Ethereuma. Dok ti radiš transakcije, trošiš Ether, dakle što je više transakcija, a samim time bi cijena Ethera trebala rasti. Međutim, to se nije događalo jer su namjerno prioritizirali da su transakcije jeftine i to je dovelo do puno više transakcija, mogućnost da se Ethereum mreža skalira kroz ta L2 rješenja s tim Denkun upgradeom. I samim time je sad to dovelo i do velikih igrača, recimo Robinhood je imao baš najavu ovo ljeto da će cijeli taj svoj trading prebaciti on-chain i da će zato koristiti Ethereum, odnosno L2, L3 rješenje neko. Tako da oni su žrtvovali, ja bih rekla, odnosno cijenu transakcija kako bi stvorili vrijednost, stvorili skalabilnost, kako bi mogli podržati veće aplikacije koje za to imaju potrebe i sad se to odražava možda u cijeni isto tako. Sve su zanimljiva priča taj Ethereum. Osim što je donio onu revoluciju kripto implementacijom pametnih ugovora, od uvijek ima neku ideološku, neki bi rekli, utopijsku fiksaciju na decentralizaciju. Je li ta decentralizacija toliko bitna? Koliko je tebi taj etos važan? To je jedna od stvari, kažem, koja mi je bitna, zato što decentralizacija zapravo odražava se na to da nemoguće je stvoriti cenzuru. Ako je mreža centralizirana, to znači da par ljudi i organizacija mogu uključivati što će se događati na toj mreži. Dakle, taj rizik da te platforma možda ugasi ne postoji ako je mreža decentralizirana. I samim s time otvara mogućnost zajednici. Ethereum ja uvijek gledam kao neki Lego kockice koje može slagati različite aplikacije, baš zbog te neke otvorenosti i transparentnosti, kod je open source, tako da bitno je sve što decentralizacija uključuje. Evo i za sam kraj, znači prvo desetljeće života je iza Ethereuma 30.7. Gledala si, pratila si, sudjelovala si čak u razvoju tog Ethereuma. Koje su neke najbitnije promjene, znači u tih 10 godina od onoga što je bio, što je postao? Da, pa ono što definitivno primijetim da su se svi ozbiljili, da je prije to bilo mislim, jako mladi ljudi su razvili taj Ethereum i to je sve bilo, sad ćemo mi decentralizacija, cyberpunk, bla bla bla. Danas je to ipak malo ozbilje. Danas je ova industrija ima taj problem, idemo vidjeti kako to riješiti. Tako da više se spaja
industrija koja želi riješiti svoje probleme, Ethereum koji je rješenje za probleme, puno više se događa tu spajanja, što po meni uvijek dobro, jer s druge strane cilj je riješiti problem. Inače, zašto nam treba sva ta tehnologija ako ne koristi nikom, ne rješava neke probleme. Tako da s te strane baš jako puno vidim da se događa sastanaka institucija, regulativa i sve to ozbiljnije nego što je bilo u startu. Ok, Velma, puno ti hvala na gostovanju, bio je jedan interesantan razgovor. Hvala puno na pozivu, svaki drugi put. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada nas možete pratiti i na našim drugim kanalima, prvenstveno na web stranici cryptoverse.hr i naravno na YouTube kanalu na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoverse.